Znači, moji dragi gledatelji, govoriti o 10 najopasnijih simptoma išijasa. Dakle, išijas kao takav je daleko najučestalija bolest kralježnice. Pogađa u određenom broju slučajeva, računa se otprilike 80% odrasle populacije. U blažim, srednjim ili izuzetno teškim situacijama, ja vam to danas gledam redovito u svojoj praksi jer je moja osobna specijalnost upravo liječenje bolesne kralježnice. Možemo reći da po mome iskustvu upravo išijas najčešća bolest leđa, a to i studije pokazuju. Ova bolest pogađa donji dio kralježnice, specijalno segment koji u medicini nazivamo lumbalna kralježnica. U njoj se nalazi 5 kralježaka, između kojih se nalazi hrskavični jastučići koji nazivamo diskus ili diskusi. Dakle, išijas pogađa donji dio leđa, ključno je za napomenuti. Iz tog donjeg dijela leđa, ili mi nazivamo lumbalna kralježnica, izlazi najveći živac našega tijela koji mi nazivamo išijadični živac ili išijadikus. On izlazi, ajmo reći, iz 5 mjesta između samih kralježaka i grana se kroz kukove, duboko kroz stražnjicu, natkoljenicu, potkoljenicu i završava u samim stopalima. I vi kada imate problema sa išijasom, imate upravo problema sa upalom ovoga živca. Možemo reći, mnoga stanja mogu uzrokovati ovu bolest. To su prije svega degenerativne promjene kralježnice, stanja oštećenja diska koje se nazivaju diskus hernija, lumbago, bulging ili protruzija. Dalje razmišljate o osteoporozi, piriformi sindromu, stenozi kralježnice, spondilolistezi. I u najgorim slučajevima tumorima i teškim infekcijama. Kada na sve ovo dodate starije godine života, prekomjernu tjelesnu težinu, sidlački način života, lošu prehranu, stres, konzumiranje lijekova, alkohola, cigareta, shvaćate zašto ovo postaje izuzetno veliki problem. Kako ne bi oboljevali bolesne kralježnice? Ajde, gledajte, moji dragi gledatelji. Normalno ćete oboljevati. Svi vi ovo radite i normalno onda ljudi dobivaju ovo probleme i najčešće se jako loše liječite i kasnije prelaze one ozbiljne situacije koje na kraju završavaju u operacijskom stolu. A to ide kako želite izbjeći. Kako prepoznati išijas u imalo ozbiljnim situacijama? Možemo prije svega reći prvo što ćete osjetiti bit će bol. Ili bolovi, oni kreću od donjeg dijela leđa prema kukovima. U težim situacijama simptomi se spuštaju u natkoljenicu, potkoljenicu i u najgorim fazama bolesti. Vi bolove osjećate u stopalu. Interesantno je da puno veće bolove osjećate u kukovima nogi nego u same kralježnice. I ovo je jedan od onih trikova u vašem mozgu koji će vama reći pa nemate vi problema sa samim išijasom. To je jako interesantno. Dakle, vi ćete imati bolove što su jako karakteristični i sav problem se vama nalazi odmah uz kralježnicu. Možda nekoliko milimetara uz kralježnicu. Međutim, vi puno puta u leđima nećete imati tolike probleme. Dakle, vaši bolovi će biti puno gori u stražnjici, natkoljenici, potkoljenici i u stopalu, a ne tamo gdje je originalni problem. I shvatite mi da je stopalo kao jedna skala problema. Ajmo reći da bude skala od 1 do 10. Najmanji problem ćemo shvatiti da je problem broj 1, 10 je najteži problem. Ako vas bole leđa ili dođe do kukova, mislite na problemu 1 ili 2. Kada vas bole stopala, onda ste već na problemu broj, ajmo reći skali 10, koja je najgora situacija. Dakle, bolovi su tu jako prisutni. Možemo reći, sljedeći karakteristični simptomi su žarenje, trnjenje, peckanje ili sjevajuće senzacije koje ponovo putuju od donjeg dijela leđa prema kukovima, natkoljenici, potkoljenici i stopalu. Jedan od najopasnijih simptoma išijasa je gubitak kontrole nad jednom ili obje noge. Biti ćete nesigurni u hodu, teško ćete se oslanjati na nogu i u nekim slučajevima ćete imati osjećaj kao da vam noga propada. Ovo mi jako vodite takve račune. Rekao sam koliko je problem sa upalom vašega živca, odnosno pritiskom na vaš živac u donjem dijelu leđa, tako ćete biti niz nogu ili recimo do stopala osjećati ove simptome. Trnjenje, žarenje, peckanje su vam često prisutni, međutim vodite računa, jako opasni simptomi su ovaj osjećaj gubljenja osjeta u samoj nozi. Dakle, idete hodati, noga vam propadne, nemate kontrolu uopće nad nogom, to znači da je gore jako i zapravo u leđima jako ozbiljna situacija. Dakle, gubitak osjeta u nozi, propadanje prikom hoda, nestabilnost u hodanju su ozbiljni simptomi vezani za bolesnu kralježnicu. Apsolutno vodite računa, odmah se posavjetujte sa vašim liječnikom. Ako imate bilo kakvih naglih, neobjašnjivih promjena u kontroli crijeva ili mjehura. Te promjene mogu uključivati nemogućnost kontrole crijeva, zatvor ili proljev, poteškoće u mokrenju, dakle mjehur se ispunjava urinom, ali pacijent ne doživljava normalan osjećaj i potrebu za mokrenje. Međutim, ovo se događa izuzetno rijetko.
Dakle, nemogućnost kontroliranja stolice i urina su one najgori i najteže situacije, hvala Bogu, one se događaju izuzetno rijetko. To je ono apsolutno, dakle, signal za alarm, to je pod hitno posjetiti medicinske stručnjake i onda vidjeti kako će se to zapravo rješavati. Međutim, veliki broj vas će imati bolove, trnjenje, žarenje, peckanje, ukočenost recimo u kukovima, koljenima i nogama i ove vrste senzacija se mogu širiti dakle niz nogu. Što su ovi simptomi karakteristični i što putuju dulje niz nogu, imate veći problem. Sve najgore simptome ćete kasnije osjećati u potkoljenici, u samome stopalu, a to je nažalost već prilično ozbiljna situacija. U velikom broju slučajeva osobe koje imaju ove tegobe prođu u roku 10-ak dana. Ukoliko vaše tegobe traju dulje od 10 dana, trebate čim prije posjetiti kvalitetne medicinske stručnjake koji će vašu bolest liječiti na najsigurniji način i bez ikakvih nuspojava. Iako se mnogi ljudi okreću lijekovima za smanjivanje boli, čak i operacijama, ja ću vam reći iz svoga iskustva da nema ništa bolje niti ispravnije za trajno izlječenje ovih bolesti nego prirodni lijekovi, zdrav način života i metode fizikalne terapije i rehabilitacije. Kako vam ja ovo znam? Kao što sam na početku rekao, vam je uska specijalnost vas izliječiti od bolesti leđa bez jedne nuspojave. Ja sam na ovaj način izliječio tisuće osoba i zapravo nema ni govora. Zdrav način života, pravilni prirodni lijekovi i metode fizikalne terapije će u 99% slučajeva riješiti vaš problem, a ne lijekovi, operacije ili ne znam da je Bože puno gore situacije. Moji dragi gledatelji, da li ste vi ikada imali išijas, kako ste ga vi možda primijetili, komentirajte, pišite dolje ispod video zapise. Ovakve i slične informacije od mene osobno ćete svaki dan dobivati, kao što veliki broj vas koji me prati svih ovih godina, samo ako se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. Koji su daleko najvažniji vitamini koji značajno pomažu zdravlju vaše kralježnice, da otkrite ovom video zapisu pored mene, biti će vam jako interesantna informacija kako prirodno i sigurno liječite ovu vrstu problema. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijepi ugodan pozdrav.